Šest dvoraca svoje geografski smještaj našlo u samom Zaprešiću ili njegovoj blizini. Zaprešićko područje nekada je bilo središte društvenih, gospodarskih, političkih i kulturnih zbivanja. Djelovanje generala, banova, baruna i ostalih značajnih osoba na našem području možemo pripisati povoljnom prometnom položaju, naseljenosti i razvijenosti ovoga kraja. Zahvaljujući tomu, danas se Zaprešićki kraj ponosi istaknutim dvorcima, čiji su vlasnici ovdje djelovali. Dvorci Novi Dvori, Lužnica, Laduć, Jakovlje, Gornja Bistra te Januševec, dvorci su Zaprešićkog kraja, koji izazivaju interes javnosti. To su vrlo različiti dvorci po svojim karakteristikama i po dobu nastanka i po njihovoj sudbini, recimo. Možemo za ovu skupinu zapadnih dvoraca možemo reći da su poredani uz tu cestu koja prolazi zapravo tim ispod tog pobrđa, dakle oni su smješteni na malo povišenim lokacijama iznad Savske doline, znači Laduć, Januševec i Lužnica, a ova preostala tri dvorca su razmješteni slobodno u pejzažu u sjevernim dijelovima. Povjesničari umjetnosti među šest istaknutih dvoraca prema arhitektonskoj vrijednosti ističu visokobarokni dvorac Oršić u Gornjoj Bistri i klasicistički dvorac Januševec. Jedan je od rijetkih naših doista vrhunskih primjera klasicističke arhitekture, govorimo o prostoru sjeverne Hrvatske, možda ćemo samo dvije, tri građevine te vrijednosti, te razine oblikovanja. U Plocu tu se vidi jedna zbijena masa jednog pravokutnika ili gotovo kvadrata sa vrlo naglašenom središnjom prostorijom, to je kružna dvorana sa pokrivena kupolom. I osim toga imamo i ulazni portik na sjevernom pročelju sa naravno stupovima i sa zabatom, dakle ono što podsjeća na klasicističku, pa mogli bismo reći i na antičku arhitekturu. I imamo vrlo lijepu lođu na zapadnoj strani, koja je također prilazna strana, koja pokazuje tu je recimo klasicističku kulturu i nešto što nas može podsjetiti na sjeverno-talijanske vile. Dvorac Januševec u 19. stoljeću dao je podići barun Josip Frkljan, častak ličkog podrijetla koji se uzdignuo u vojnoj hijerarhiji i postao dijelom visokog društva. Pretpostavlja se da je projektant dvorca bio Bartolome Felbinger, jedan od najvećih graditelja 19. stoljeća. I dao je podići taj svoj dvorac koji je, to znamo iz povijesnih podataka, želio je imati građevinu po uzoru na neke sjeverno-talijanske građevine, dakle, kažemo, po uzoru na sjeverno-talijanske vile. Dvorac Januševec primjer je reprezentativnog klasicističkog dvorca koji je promijenio nekoliko vlasnika. General Vrkljan zbog financijskih problema prodaje dvorac. Na dražbi ga 1840. kupuje francuski grof Edgar de Corberon. Uslijedila je promjena nekoliko vlasnika, a daljnju sudbinu dvorca određuje vojska koja je tamo bila smještena u Drugom svjetskom ratu. Nažalost je tamo bila uskladištena streljivo vojno i Njemci su zapravo digli, pri povlačenju su digli to streljivo u zrak i dvorac je totalno bio srušen, zapravo gotovo do temelja, mogli bismo reći. Znači ono što danas imamo to je zapravo rekonstruirana građevina. Evo, i taj dvorac je obilježen na loš način Drugim svjetskim ratom. Ruševina od 1989. pa sve do danas spremište Hrvatskog državnog arhiva. Dvorac danas nije dostupan široj javnosti. To nije najsretniji način korištenja, ali opet je, vodi se briga o dvorcu, dvorac je pod nadzorom i osigurano je održavanje dvorca, dakle možemo reći da je to donekle zadovoljavajuća namjena u našim okolnostima. Svaka namjena vrijedna je dok ona osigurava održavanje dvorca i spriječava njegovo postupno propadanje.
Česta promjena vlasnika dvoraca govori o tome da su dvorci oduvijek bili središte interesa, što se vidi i danas. Dvorci su dio kulturne baštine i ponude zaprešićkog kraja, koji živo svjedoče o povijesti, kulturi, graditeljstvu, gospodarstvu i obrazovanju onoga vremena. Zaprešićki kraj sa svojih 6 dvoraca dio je kulturne baštine Hrvatske, zemlje s 1000 dvoraca.